Smjena Sabije Izetbegović je uslijedila nakon što je vlada Federacije Bosne i Hercegovine početkom prošlog mjeseca smijenila dotadašnje članove nadzornog i upravnog odbora ove ustanove. Izetbegović je tada poručila da su smjene nezakonite i da su s njima prekršene odredbe statuta. Istovremeno, pojedini smijenjeni članovi nadzornog odbora su istakli kako im nije omogućeno da se izjasne o smjeni u roku 30 dana što je predviđeno statutom, zbog čega su neki od njih pokrenuli postupak pred kantonalnim sudom u Sarajevu i institucijom ombudsmena kako bi zaštitili ljudska prava. Istovremeno, Sabija Izetbegović je optužila premijera Federacije Bosne i Hercegovine Nermina Nikšića da pokušava prisilno instalirati podobne kadrove u upravni i nadzorni odbor kliničkog centra. S druge strane, Nikšić je sve to odbacio i rekao da je vlada federacije ispoštovala sve zakonske procedure prilikom smjene. Nakon večerašnje sjednice upravnog odbora, Nikšić je rekao kako će u fokusu kliničkog centra u buduće biti interes pacijenata i da više neće morati kupovati potrepštine radi liječenja, kako bi se klinički centar hvalio uštedama, aludirajući na dosadašnju praksu kliničkog centra u vrijeme mandata Sabije Izetbegović.